dragi gledatelji. Bosanska Posavina, dio Bosne i Hercegovine o kojem ćemo večeras govoriti, nekad je obuhvaćala 9 općina. Bosanski Brod, Derventu, Doboj, Odžak, Bosanski Šamac, Modriću, Orašje, Brčko i Gradačac. S te desne strane Save živjelo je 51% Hrvata, 12% Bošnjaka i 29% Srba. Nakon formiranja Republike Srpske od 150.000 Hrvata koliko ih je ovdje živjelo prije rata, ostalo ih je tek 15-ak tisuća. Još u travnju 1992. hrvatske su snage oslobodile velik dio Posavine i protjerale srpske prema zapadu i unutrašnjosti BiH. U svim tim borbama poginulo je 2500 branitelja, ubijeno 1500 civila, ostalo 2600 ratne siročadi, 500 ratnih invalida i 8000 ranjenih.